Rad, poštovani slušatelji, rad je nešto što zapravo čini čitavog čovjeka. Bez rada je čovjek nitko i ništa i nema trenutka kad čovjek ne radi. Samo mrtav čovjek ne radi. To znači da rad ne možemo shvatiti samo kao 8 sati rada na radnom mjestu kojim zarađujemo, dakle, za svoje uzdržavanje, za život, nego i kad se vratimo kući i kad idemo do kuće i pa čak i kad spavamo, naš organizam itekako radi. Pitajmo samo srce i pluća i tako dalje, pa ćemo vidjeti da je rad zapravo nešto što uopće znači život. Zanimljivo da Isus iz Nazareta kaže da njegov otac uvijek radi i da on radi. Ono gdje je problem suvremenog posla i rada, to je da čovjek živi od svoga rada. Tko ne radi neka i ne jede, kaže Sveti Pavao. To znači da čovjek može preživjeti ako radi, da onda može sebi donositi jelo i piće. Drugim riječima, da čovjek ne može preživjeti oslanjajući se samo na prirodu kao što se to oslanjaju ptice i životinje i zvijeri. Čovjek ovisi o svome poslu. I budući da ovisi o poslu, onda je imati radno mjesto nešto sudbonosno i veoma važno. I onda ako vlada ili ako, dakle, neka politika i neka zemlja se ne brine za rad, dakle, od kojeg čovjek živi, onda je to kriminalna politika i kriminalna vlada. Onda ona ubija ljude. Znači, rad i život su jedno te isto. Osim toga, dakle, rad je nešto što daje čovjeku smisao. Rad razvija sve čovjekove sposobnosti. Rad čovjeku daje da vidi sebe kao projekt i da se razvija svestrano. Rad također od čovjeka čini da postane istražitelj, da uvijek otkriva nove i nove stvari, jer zemlja je kao zagonetka. Sve oko nas, svi prirodni zakoni, čovjek, sve što postoji, čovjek je velika zagonetka. Čovjek je kao stranac i kao gost ušao u zemlju. I on ispituje što je što. I zato neprestano otkriva. To znači da nama skriveno sve. Da mi ne možemo sposobnostima koje imamo tako brzo otkriti, nego moramo neprestano otkrivati. I da je, čini se, čovjekova sudbina zapravo čitav njegov vijek i život i čitavu vječnost otkrivati, biti istražitelj. U tome je ljepota zapravo života. Ali tragedija i besmisao života nastaje kad čovjek više ne otkriva, kad čovjek prestane raditi, kad čovjek prestane razmišljati, kad prestane, dakle, istraživati. Tada je on nesretan, tada besmisao uđe u njegovo biće. Tada on osjeća da ne donosi ni čovječanstvu ni sebi nikakve koristi, da je njegov život, dakle, frustracija, da on ne vrijedi za nikoga i da ga niko ne može pohvaliti, da on, dakle, nikome onda ni ne treba. I to su ljudi koji najbrže dolaze do suicida i koji se nastoje ubiti. I najviše ćete pomoći zato ljudima koji se hoće ubiti upravo time da mu pokažete u čemu je on sposoban, koji su njegovi talenti, što bi on mogao raditi, što bi on trebao raditi, gdje je njegovo zapravo radno mjesto u životu. Dva su, dakle, radna mjesta naša. Jedno je život kojim plaćamo razvoj svoj i opće razvoj čitave zemlje i društva. A drugo je da zaradimo ono, da bi naše tijelo imalo čega živjeti, da bismo se imali u što obući, da bismo imali gdje stanovati, u čemu se voziti i preživjeti, dakle, ovdje na zemlji. Čovjek mora ovdje na zemlji svoj život na neki način, dakle, zaraditi radom. I bez rada njemu nema života. I zato tko god ne radi osjeća se zapravo da gubi život.